Može, jel? Evo, gospodine Senade, kako teče vaša priča o uopće odlasku iz Bosne i Hercegovine, dolasku ovde i životu, šta je u Austriji? Prvo bih htio da pozdravim sve vaše gledaoce. Ljudi u Austriji rado gledaju Hayat. Došao sam 1988. godine. Uspjesi se postižu radom, zalaganjem, timskim radom. Imao sam sreću da familijarno otvorim ovaj restoran. U sastavu je i benzinska. Ja sam pokušavao svim mogućim znanjem koje sam stekao sa Italijanima da otvorim restoran koji bi bio ugođaj i našim i austrijskim gostima. Inače, dugo vremena naš klub i džemat postoji, mi smo u jednoj bliskoj vezi, surađujemo, imamo razne aktivnosti, na primjer, u prošlom mjesecu imali smo posjetu doktora Ferida Muhića, akademika. Mi imamo jedan veliki problem. BH građani su izgubili svi jednostavno svoj identitet. Pričam, navodim za Bošnjake, nama je 1907. Dekretom ukinut naš jezik. Nažalost, to su bili Austrijanci. Danas je to drugačije. Austrija se u očima BH državljana pokazuje kao jedna od najbolja država koja nam je omogućila na 60-70 hiljada izbjeglica primila. Većina od njih su ostali ovdje. Ona je danas pokazala pravu sliku, jer je najveći strani investor u Bosni i Hercegovini sa 1.800.000.000. Šta bi mogao kazati, ovdje su najveća snaga naša djeca. Naša djeca studiraju u Gracu i u Beču na kvalitetnim fakultetima, univerzitetima. Nakon toga oni sami imaju problem doći u Austriju, a isto tako kada se vrate, oni moraju ponovo nostrificirati svoje diplome. Zbog takvih stvari, ili na primjer, ima dosta jako puno uspješnih Bosanaca i Hercegovaca u Austriji i oni jednostavno očekuju promjenu u našem društvu, bolje uslove za investiranje i sigurnost onog teško stečenog novca koji su svojim trudom, zalaganjem, radom po 12 sati, koji su uspjeli jednostavno skupiti novac koji bi htjeli investirati u svoju državu. Ja mogu jedino da kažem da sam osjetio veliku potrebu. Nas, BH građana, je 187.000, od toga je 85.000 ljudi koji su većinom u Beču i okolini Beča. Ovaj dio Austrije, Gornja Austrija, je najviše, nažalost, nakon rata, najviše su protjerani Bošnjaci. I mi imamo jedan veliki problem, a to je da bi jednostavno svi željeli, većina nas bi željela da živi u Bosni, jednoj modernoj, evropskoj državi. Nadamo se da će se te stvari u skoroj budućnosti i ostvariti. Hvala.
Thank you.